počela je nova školska godina, a na naše prometnice se uključilo gotovo 40.000 prvašića. U pripremi za njihovo sigurno sudjelovanje u prometu roditelji igraju ključnu ulogu. Objasnite svojem djetetu svrhu semafora, pješačkog prijelaza ili prometnog policajca. Proći s njima rutu od doma do škole. Strogo paziti, ali to obavezno strogo paziti, da se poštuju svi prometni propisi, da se cesta prolazi isključivo tamo gdje postoji pješački prijelaz, naravno ako postoji pješački prijelaz. Ako ne postoji, uputi dijete kako se treba ponašati kad prolazi cestu gdje ga nema. Nije obavezno i nije preporučljivo tražiti najkraći put do škole. Do škole treba tražiti najsigurniji put što se tiče djeteta. Vrlo često su djeca tada prvi puta samostalno na cesti. Do tada roditelji idu s njima u vrtić ili su kod kuće ili ne, a ovdje su oni mnogi od njih prisiljeni sami krenuti u školu, pješke, po cesta, prelaziti preko prometnica. Dakle, susreću se sa nekim novim situacijama koje nisu do tada imali i naravno da ih treba na neki način pripremiti. U prvih 7 mjeseci ove godine na hrvatskim prometnicama je smrtno stradalo 2 djece, što je u odnosu na prošlu godinu 60% manje. Ipak, mnogo više djece iz prometnih nesreća izašlo s težim ozljedama. Podsjećamo vozače da ovih dana budu posebno i pojačano oprezni, jer početkom školske godine, kao što smo čuli, 40.000 prvašića, ali i veliki broj od 400.000 učenika u Republici Hrvatskoj će ponovno biti na cesti. Neki od njih možda će prvi puta samostalno ići u školu i iz škole. Prilikom kretanja u prometu ispravite dijete ako pogriješi. Ako ga dočekujete pred školom, nemojte to činiti na suprotnoj strani ulice. I bez obzira koliko se žurili u pratnji djeteta, ne činite prometne prekršaje. Ako se dijete kreće u prometu noću ili uvjetima smanjene vidljivosti, pobrinite se da na sebi ima odjeću i obuću svjetlijih boja ili s ugrađenim reflektirajućim tvarima.